svima, dobrodošli u slavnu crkvu Lazaricu. Evo nas večeras ovdje pod okriljem svetog i čestitog kneza, a sa blagoslovom našeg preosvećenog vladike Davida, čije blagoslove prenesimo i pozdrave i večeras imamo njegov blagoslov i njegove molitve za ovo naše okupljanje, za ovo naše saborovanje. Večeras imamo čast da sa nama bude gospodin Dragoslav Brnović i gospodin Veselin Dačić, pesnik i guslar. Povod je pesma koja je nastala iznedrena iz njihovih srca, junacima iz Kruševca posvećena i večeras mi ćemo biti eto tako počastvovani što ćemo ovdje kod nas u amfiteatru crkve Lazarice po prvi put imati priliku da budemo svedoci i da učestvujemo u njihovom proslavljenju i u sećanju na njih, a posvećena je svim palim borcima i junacima koji su postradali 1998. i 1999. godine iz našeg Rasinskog okruga na Kosovu i Metohiji. Svaki put kad mi sveštenici popovi se sećamo pokojnika, služimo pomene parastose, na kraju svakog pomena tog i parastosa i opeva pevamo čudesne reči, vječna je pamjat koje su već i vrapci naučili i zapamtili. Te reči su čudesne zato što njima je sve pretočeno, njima je sve rečeno. Tim rečima mi pevajući Bogu u stvari molimo se Bogu da Gospod u večnom sećanju svom ima sve one koji su se upokojili. Čak i ako se dogodi da ljudi zaborave nekoga zbog mnoštva imena, zbog neznanja, kako se i kažu u jednoj molitvi, ili zbog nekih drugih obaveza preokupiranih zemaljskim stvarima, ono što je najvažnije za svakog od nas jeste da treba da znamo da o Božijem pamćenju, da o Božijem sećanju smo svi prisutni. Pa onda i ova pesma koja će biti večeras otpevana uz gusle, jeste u stvari jedno veliko vječna je pamjat svim tim našim učenicima i junacima koji su postradali. Sad ću da zamolim prvo gospodina pesnika da se obrati, a potom i brat guslar da nam pesmu u gusla. Izvolite. Časni junaci, poštovana gospodo, hrišćanska pomoć Boga. Odrhtavaju mi noge što stojim na onom svetom mjestu gdje je prije 629 godina pričašćivala se, a evo bliži se Vidovdan, Vlastela Sebri, Vlastelini, Vitezovi i čestiti knezani komuniji, gdje su primali ono pričesno opelo i odakle su krenuli sa ovog mjesta i privodili se nebeskog carstva. Teško je stajati danas na ovom mjestu, jer mi, Srbi, htjeli to da priznamo ili ne, prvo da vam se predstavim da zbog dijalekta ne zbunite se. Ja sam Dragoslav Brnović, po genetici crnogorac, po nacionalnosti Srbi, po ubeđenju srpskih nacionalista, a po vokaciji pjesnik. Odrastao sam i rođen u plodnoj i blagorodnoj Metohiji. Žao mi je što preosvećeni vladika nije večeras, to je moj zemljak, upoznali smo se kad je bio jedan festival ovdje. Hvala vam, časni mocima, što ste se udostojili da dođete da čujete te moje skromne stihove. Ja sam opjevao to rana po Kosovu koliko sam stigao, međutim ne postoji pjesnik da živi milion godina da može opjevati samo 3 miliona srpskih žrtava koje smo strpali u 20. vijeku u grobnicu zvanu Jugoslavije. Ovo govorim u prilog onoga što je predsjednik Vučić rekao da treba jedna šira rasprava da se o Kosovu napravi. Ja bih samo pitao šta mislite da izgone Jevrejić Judeje, da izgone Grke s Termopilskog lanca, da izgone Ruse s Kulikovskog polja, da izgone Francuzi s Poatjera, da izgone Italijane s Pijemonta? Španci, Stolede ili Arapljani iz Mekke i Medine, samo tako ovom digresijom mogu da objasnim izgon srpskog naroda sa Istre, polja kosovskoga, na kojem smo izgubili prije rođenja. Imamo bezumni kako i mjere Kosovo procentima državne teritorije, pa kažu nije to ništa 11%, 13%. Međutim, zaboravljaju da se Kosovo ne mjeri ni geografskom dužinom ni širinom, nego istorijskom dubinom i visinom ili državnom, duhovnom i kulturnom vertikalu. Gdje ćemo Ljenišku, hoćemo Ninju srediti, gdje ćemo Patrijaršiju, gdje ćemo Gračanicu, gdje ćemo Visoke Dečane, otužno je gledati kopije tih svetih hramova od Novog Zelanda do Kanade i Amerike. Velike stvari se jednom narodu daju samo jedanput. Onaj narod koji nije imao snage da ih sačuva, nije imao pravo ni da ih dobije. A vjekove rogovanja mjerili smo od pada do povratka Kosova. 500 godina je samo ta okupacija trajala. I evo, naša Vaskovika epopeja Usvarska uobročena je u 3 ciklusa, predkosovski, kosovski i pokosovski. Predkosovski, kosovski, kako tako smo nadživjeli u ovom pokosovskom ceneriti kraja. Evo, zapravo i mene piše o žrtvama pokosovskog ciklusa. Ove žrtve, njih 50 koji su obuhvaćeni opjevanjem ovom pjesmi iz Rasinskog okruga, krenuli su sa istom zakletvom iz grada Kneza Čestitog i ubijeđen sam da njihove duše sada počivaju u blaženom naselju nebeske Srbije i nebeskog carstva za koje se Čestiti Knez Velikomučenik opredijelio tamo gdje Obelić Varsjenina vlada. Jedini smo narod koji je obeležio i omeđio parče pučine i dna Jonskoga mora, a sve do Koluške, što bi rekao Zura Jakšić, svaka je stopa grobno groba. Mene prigovaraju da sam nacionalista, pa ne objevala, ne znam, nečije tuze rane, dok ne objevam 3 miliona mojih žrtava srpskih. Ja ne dolazim na druge teme. Poštovana gospodo, kažu da je vječnost samo ono čemu se ne zna dijelu nastane. U Srba su to usle javno. Bolje je što se ne zna kad su nastale, a traju, nego da se zna kad su nastale, a da su nestale. Kosovo je logaritamska tablica našeg istorijskog računa. Biće u pauzama još desetlje u uslama epskoj poeziji nacionalne istorije, a sada će veliki majstor Jugoslava Veselin Dačić otpjevati fragmente pjesme, a ja ću ostatak recitovati jer je pjesma predugačka pa bi oduzela mnogo vremena. Ne sjedirajte se, čitko ću. Čitamo i da vam kažem. Oko kneza čestitoga kule, gdje se ratne svijeće ne tule. A kneževe kletve brumi slovo, ko ne došao u boj na Kosovo. Onda krenu nekoliko brigada iz Kruševca bijeloga grada, a poslije crkvenog pričešća na poprišta krenuše najžešća ratnom stazom utabanom davno kad knez ode na Kosovo ravno. Grunu srpska himna od davnine s Bogom prvi nerođeni sin. Kroz krkljanci i bojišta ljuta protiv divlje horde armanuta mnogi hrabro izgubiše glave na kosovske poljene krvave, pa je pravo za pobjeljine srpske gusle pomen da učine i da skinu sjenku zaborava sa njihovih besmrtnih žrtava. Aleksandrić hrabrova gorana kralj Lukara srede smrtna rana, pa od bande pade terorista, mirne duše, a obraza čista. Kraj Srbice pade tična glava Mzjerović Sokola Časlava, izviđača Sokolovog oka ubi banda NATO krvoloka. Tu je srela smrtonosna rana Branimira Drone kapetana, taj zamjenik komandanta pade pred bataljonom od 7. brigade. Nikad više ova veličina neće vidjeti svog dragana sina. Baljić žarka svete zla sudbina, pa pogine u opštini Klina, sad nebojšu nemenu sina neće ruka milova točina. Aleksandar Pašić je radista od Rafala, pao teronista i ostade na ljuto poprište u istočko selo Padalište. Čerka mu je Aleksandra mala bez očinske zaštite ostala, a Ivana Bogosavljevića smrt je srela kroz krvoprolića, pa nevine rane još krvare na graničnom prelazu Košare. Tu je srela smrtna rana ljuta i Vladiniš Čovčevića gruta, mlado momče od 20 ljeta, život dade na matu Kosovu. Sad ćemo nastaviti ono usla. 20-godišnjeg regruta što poleće na pokrišta ljuta u odbrani svetinja Kosova tična mladost obilića kola. Noga nato pogodiše zlice u ljub bunar pokraj Đakovice, pa u oko smrtnog kopčega roditelji dočekaše njega, a Ivana Janićijevića, zove regruta i dičnog mladića, nije mogu uplašiti ništa u odbrani srpskog svetilišta, no jurišađe drugi ne smije u redove vojne policije. Ali NATO mašina patvena u planeju kod grada Prizrena srelo ga je oko zle sudbine gdje je rođen tugi da pogine. Janković je dragan iz Ribara, pokrištima ratnom stazu spara i nije ga uplašilo ništa do istočnog sela Padališta, gdje ga svete šiptarska Rusija koja mu puče crna pogibija. Tu je Remic sa njim i Ivica mrtav pao od mislih ubica, a Jeremijić Ivan i Šamđija sa dozirnim vozilom razbija od nepnute Marutske čete, no njega zla skupina srete. U Ljubovce će je suva reka, na zemlje ga živa ne dočeka. Jovančević, hrabroga Dragoša, sudbina je dočekala loša u vrleti gornjega prekaza, ratna mu se okončala staza. Da pomenem stihovima bola Lakićević Srđana Sokola, što je rodom iz Andrijepice, a sad brani kosovske ravnice, no u Molić pokraj Đakovice svela ga je zla sudbina crna, krvnička ga pokosiše zrna. Dvije šćeri dočekaše njega u okolu imenom Kovčega. Pomenut ću hrabrog dobrovoljca Miloseva Markovića borca, što pogibe u tenkovske mine u Bogdogu pokraj gornje Krnjine. Tri će šćeri Žalitovijeka, brižnog oca tičnog čovjeka. Nijatović beše veroljuba srpska ratna domamila truba da vojuje na ravnom kosmetu i da brani srpsku zemlju svetu. Nekoliko je zbrojio pobjeda, no ga opozove sudbine gleda. Dok ga srete zasjede ulica, pa pogibe kod sela Kalica, predraga je Miladinovića kroz poprišta i krvoprolića ratna sreća brižno zakrivila i davala u jurišu Šukljivano, kada su nekoliko pobjeda oko ratne zred sudbine gleda, kraj Srbice u selo Krnjine od krvničke pogibe družine. Sada ću vam samo u ovoj maloj pauzi usla svoj dio reći da smo iz očiju slijepih uslara najdalje dogledali, kao što smo iz uma narodnih pjevača najdalje domislili. Slijepe oči srpskog uslara su srećne jame našega pamćenja. Iz tih slijepih očiju rodio se naš pravopis, rodio se naš jezik, onda je veliki pravopisni kako ga naziva Meša Selimović Vukaričić, izveo srpsku riječ i slavne osmanosti na svjetlo pismenosti. i nije ga uplašilo ništa do istočkog sela Padališta, dok u tajnu zasjedu upade i svoj život za slobodu dana. Miljkovića mladog Bratislava vezala je otačbinska slava, pa je odmah na znak ratnog zolovanog bojišta stigao Kosova, ali ga nalet NATO aviona kod vitaka srbičkog reona rafalima smrtnim izrešete i liši do ovoga svijeta. Nebojša je Marić pored njega smrtnijima ranama podlega, pa Danjana i sina Dušana bol razdire roditeljskih rana, i sinovska tane suza bola kada oca pomenu Sokola. Tu i Dragan Petković poginu i otide Bogu na istinu, pa u raju obiliću javu da Kosovo ponovno prevari. Bitke Ivan Petković ubije pro Kosova i pro Metohije, otenkista leti u kupoli da šiptarskom teroru odoli, ali umaka viteškoga kola u reonu sela Čitakova nebesa su otvorila vrata kad ga srete tenkovska granata, pa uvenu posle teških rana dična mladost Petkovića. Da pomenem krutu perjanicu komandira Petković Toplicu, što kraj sela Padališta pade i svoj život otačbini dade, ali ovaj pregaoc vatrenim mnogostruko sebe zanijeni. No prokleto selo Padalište neprestano srpske krvi ište, pa vodnika Petrović Dragana smrt je srela toga istog dana, ali je dužnost ispunio svetu otačbini srpskom kosmetu. Nebojši pokazao sinu kako Srbin brani otačbinu. Još se sjeća ratna jedinica. Kakav bješe Petrović Ivica pravi Srbin u srcu i duši, što krvničke barikade ruši. No evo ti jada i nesreće, kad na minu vozilo naleće, pa pogibe hrabra glava mlada u predgrađu Uroševca grada, a u srcu ćerke mu Tamare nježnog oca još rane krvare. Propustio sam na početku, neozbiljno je s moje strane što na ovom svetom mjestu i u ovom svetom domu nisam kazao jednu od najljepših besjeda koju je napisao vladika Nikolaj Klimirović, koji je, iskreno ću vam reći, iz njegovog dijela bolje sam spoznao i stari i Novi Zagreb. To je najviši besednik koji je izvodila Srpska pravoslavna crkva. Zlatousti sveti Nikolaj dao je definiciju: dobar si Srbin. U njegovim besedama pod gorom, ona Isusova je bila beseda na gori, o kojoj se malo zna jer nije zapisivana, Isus je to samo izgovorio svojim apostolima, a u besjedama pod gorom, to nam je sveti zlatusti vladika Nikolaj najbolje objasnio, pa je rekao: dobar si Srbin ako imaš slatku dušu kralja Vladimira, izdrživost Nemanjinu, Hristoljubje Savino, revnovanje Milutinovo, krotost Božanskoga, smernost Uroševu, požrtvovanje Lazareva, pravdoljublje Markovo, viteštvo Strahinjino, srce Jugovića majke, milost Kosovke devojke, pouzdanje Miličino, blagost Jerosiminu, trpeljivost porodnjenog roblja, mudrost srpskih popova i kaluđeva, dalekovidost svetih uslara, nadahnuće narodnih pevača, otmenost srpskih tkaja i vezilja, stidljivost narodnih devojaka, jasnoću narodnih poslovičara, sjaj krsne slave svih krštenih Srba. Osnova i potka svemu navedenom treba da bude vera Hristova. A ako nemaš nijednu dobrih osobina, a zoveš se Srbinom, onda si samo velika firma na praznom dućanu, a to mislim da ne želiš niti sebi, ni ja tebi. Siguran sam da su svih ovih 50 besmrtnika ovog Rasinskog okruga u sebi imali ne samo po jednu toliko osobina, nego više. Zato su svjesnom žrtvom i učinili da im večeras činimo parastos. Ja ne mogu ovo jubilej nazvati. Kao što mi Bogdog i Vladiniš Čovčević od kumovske ruke, u Dragovice se im ne opomenuo, ne pravimo jubilej, nego činimo 200-godišnji parastos. Sad ću staviti, ja se izvinjavam ako sam opširan, ali to je bitka je vođena, a kad drama utihnu krvala, nesta zoran bez trage i java, u nepovrat sa njim je otiša i deseta rašu iz Dragiša, pa se vode dva hrabra jablanom ne stale do današnjih dana. Sad slušajte kako strada grupa policije Kruševačkog MUP-a, policajca Aleksić Milana u Kruševcu ispred svoga stana, kad sa ratnog zadatka se vrati, smrt nenadna životno prekrati. Niko ne zna kako je u čega sem Gospoda Boga Svevišnjega. Bošković se Goran iz Batota odrekao zemaljskog života i nebeskom privolio carstvu, jer je dušom odan slobodarstvu. Od Rafala u selo je dulje mrtav pao krvave košulje. Tomašević Dragan je kraj njega, uključuje svoje prvi lega, njih dvojicu u dane najteže zajednička pogibilja veže, jer zajedno krvavu činu vinuše se Bogu na istinu. Dužnost mi je da pomenem sada policajca Jelić Milorada iz Bijelog Kolašina grada, Moraškog Koštaka i lava policajca rezervnog sastava, što na sveto Kosovo poleće da se srpstvo spriječi da spreće, no na putu gdje je suva reka zasjedane terorista čeka, a poslije lutog obračuna izrešetan padao do tuna. Njega neće grijat sunce jarko sinđega, vječno pamti žara. Sad krenimo tragom zle sudbine Vladimira Jeftić iz Krištine, što je hrabro u rodnome gradu položio svoju glavu mladu da spriječi bandu koja kalja predstavnicu Milutina kralja. Da zapjevam za Koljenovića, Ljubomira Ljubomirovića, zastavnika snaga policije što boj ljuti po Kosovu bije i razgoni bandu iz otvore proplancima Čičevice gore, no mi njega sudnja uda srete i bespuća Čičevice glede, a manet je Aleksandra sina da se djelo nosi očina. Kako smrtni dopor je rana Srete Milić rodom iz Milana, odgovor je isto kao stari što su hrabro na Kosovu stali. Branio je prostor rodne grude, pa mu podvih povoljenja sude, smrtna zrna pokosiše borca u Tvrdoću selu kod Glogovca, pored njega padao Plotuna i Miljković Veljko iz Zemuna, pa Kosovo ostade za oba kog sudbine zajedničkog groba. I sad ovaj osnovni novi početak od pjevače Kusmar, ovaj zaključak. Ja bih samo jednu besedu koja je prigodna za ovu situaciju. Mi koji se bavimo ovim poslom, pjesnici Kusmar, primuđeni smo da krčimo opske vrtine istine, poznavete nepravde koje nam nanese mećava globalnih jehača apokalipsi i varijetara četvrtog reda, čiji milosrdni anđeli, kako smo sudjeli, lete na krijelima vidljivih i nevidljivih teških bombardera. Stoga, neka mi oprosti vladika naše sesrpske pameti i polubosa lovčena, što nemoćan pred nepravdom tumaran svemirskim dubinama njegovog književnog dijela i kratkovit traže nisku svjetlost i sjajnu ljuči njegove vidovitosti. Ako se bezmukljeni sabere sakova, ni pjesma ne smo. Sučnim ćemo izaći pred Miloše i kako ćemo služiti od časno i podizati oltar pravi na temi krvavi, ako ne jeziknu Luka Mičunovića koji groznici zbori i tvori, ili Luka Magnušića koji će svaka puška biti ubojita. Sad tako ćemo stići do one iskonske istine i najjače, kako reče Ivo Andrić Lozin je u vaskoj prikoj poeziji, da bude što biti može, a da bez usala razgovora nema. Završit ću stihovima iz jedne isto moje pjesme. Kuni kneže sa neba čestiti, neka bude što ne može biti, a ko srpsko zgazi porijeklo, da Bog da me udalo posjeklo, obiliću uzleti pred nama, ovo je Kosovo rano. poštovana gospodo, ja se zahvaljujem na ovakvoj pažnji koju ste posvetili ovim mojim skromnim stihom. A samo je epopeja i ono što jednom narodu daje pravo i odgovornu starost i pogodstvo. Zato je srpski narod stariji od svih onih naroda koji su svoje istorijske rane prežalili, zaboravili ili slabo pametili. U našim srcima, zahvaljujući našoj besprimarnoj epopeji, i danas krvari srce prepuko Majke Bogovića. I danas krvare stenove rane od Jonskoga mora do Koruške, koje smo torili na svakom koraku. Riječi su naše najviše imanje, neotuđivo bogatstvo i duševna nekretnina. A da si goji voz, da nemaš ništa, pjesma će ti biti pasoš po svijetu, kao što je Vuku Karadžiću. Epska narodna poezija bila pasoša gusto viza za ulazak u modernu Evropu 19. vijeka, gdje su ga primili i veliki Gete i braća Grimm i Adam Mickijević i mnogi velikani, recimo Garibaldijev pratioc glavni je rekao od svega što sam pročitao, ne mogu manu da nađem samo u štivu srpske narodne epopeje i Dantea. Ali mi, evo i dan danas neki, ne dozvoljavamo da prepustimo sjednici zaborava one koji su nas zadružili i zaslužili, jer samo zaborav je gori od smrti. Žao mi je što nije bilo više prisutnih, ali četa mala, ali odabrana, čast mi je što četiri duhovnika večeras ovako su pažljivo slušali ovu moju besjedu koja je možda nam negde bila dosadna. Za sve što ne valja u pjesmi krivite mene, za sve što ne valja u poslanju krivite malo i njega, vama svima, da nema hvala i Bogu. Biće večeras, ako imate YouTube. Biće na YouTube. Tebe piše, ne. A ne. Izvini. Ništa. I on je radio za nas.